mlad čovjek želi svoj život i želi svoju budućnost. Mama i tata su mi stvarno ono i potpora i sve, i sad ja mislim da je došlo to vrijeme da ogledaju se, da kažu to je naš ponos i mi se možemo ponositi s njim. Mama, stari, ovo je za vas! Život na vagi, nova sezona, u ponedjeljak 26. rujna u 21.15.